danas na pres konferenciji, s obzirom da ih niko ne poznaje kao ti, dugo godina u Atalanti. Kako vidiš talijansku reprezentaciju, gdje vidiš njihove najjače snage? Zanima me također pitanje za obojicu, koliko klubske sezone utječu na formu i samopouzdanje uoči ovako velikih natjecanja. Jedan bonus samo za kolege iz Zagreba koji rade prilog o navijačima. Par riječi samo o podršci navijača, koliko vam znači, nekakva poruka za njih. To je to. Pa, za podršku navijača mislim da ne treba puno, puno pažnje posvećivati tome, jer svi smo svjesni i znamo i svaki put iznova možemo jedino zahvaljivati ljudima na toliko ogromnoj podršci. Znamo da hrvatski navijači nikad neće iznevjeriti, nikad neće razočarati. Vjerujemo da će tako biti u ponedjeljak, da će biti velik broj naših navijača i nadam se i vjerujem da ćemo se svi skupa u ponedjeljak navečer veseliti. Što se tiče Italije, mislim u prvoj utakmici protiv Albanije da su pokazali puno bolje stvari nego što je to bilo ovu drugu utakmicu protiv Španjolske. Međutim, nešto se pita i protivnika. Mislim da se možemo sad složiti da je Španjolska spada u sami vrh favorita ovoga natjecanja nakon prva dva kola i onoga što su prikazali. Nisu im puno toga dozvolili. Od Italije svakako i s obzirom da znam i poznajem trenera, očekujem da će izaći dobro organizirani, da bit će sigurno teška utakmica, ali vjerujem da ćemo mi biti spremni odgovoriti zahtjevima i ponavljam, nadam se da ćemo slaviti u ponedjeljak. Pa mislim da je Gianluca, mislim da je vrhunski igrač, da na njega sigurno prijeti opasnost, kako njega, tako i od ostalih igrača, pogotovo ofenzivnih igrača. Imaju odličnu sezonu, fantastičnu sezonu u Atalanti, pogotovo zadnjih par mjeseci gdje je ušao u sjajnu formu, gdje je zabijao kontinuitetu iz utakmice u utakmicu i na kraju kraja bio jedan od važnijih igrača. O Italiji već sam rekao da je jedna sjajna ekipa sa sjajnim trenerom i bit će teška utakmica, ali vidjeli smo di su im slabosti, di možemo odvesti utakmicu u našu korist i nadam se da ćemo to prenijeti na teren. Pa sigurno da nije bilo onako kako smo željeli i prvu i drugu utakmicu, kako smo željeli početi i utakmicu, kako je to izgledalo, nije bilo dobro. U nastavku je ove utakmice bilo bolje, ali nadam se da ćemo tu treću utakmicu imati isti pristup od samog starta, od prve minute. Sad ko će igrati od početka, manje je važno. Bitno je da pristup bude pravi i da mi budemo ti koji ćemo se od samog starta nametniti i odvesti utakmicu na naš mlin i da utakmica teče u našem smjeru. Hrvatska slavila protiv Škotske na posljednjem europskom prvenstvu. Također, posljednji ogled grupne faze je bio, sve smo rješavali u njemu. Možete li malo usporediti situaciju? Pa slična je situacija i to europsko prvenstvo. Nismo dobro krenuli. Otvorili smo ga sa porazom protiv Engleske. Drugo kolo također protiv Češke nije bila bajna utakmica. Uzeli smo bod i onda smo na kraju odlučivali u zadnjoj utakmici. Slična je situacija i nadam se da će biti jednak ishod. Dobar dan, još jednom Mario, rekao si već i znamo da odlično poznaješ čitavu talijansku reprezentaciju, odlično poznaješ i Luciana Spallettija. Talijanima igra Remi. Očekuješ li u tom taktičkom smislu da će on možda nešto mijenjati u odnosu na ove prve dvije utakmice, jer ga zovu talijanski mediji, novinari, kraljem taktike? Pa većina talijanski, odnosno praktički svi talijanski treneri, za njih se može reći ista stvar. Sad neko malo bolje, neko malo manje, ali teško je igrati na bod. Ne znam kako se postavlja igra za igrat na neriješen rezultat.
očekujem od njih da će isto, da će izaći na teren, da će tražiti pobjedu. Vjerovatno će i oni raditi nekakve promjene, s obzirom kad izgubiš utakmicu, sigurno da nije ugodno, sigurno da tražiš nekakva druga rješenja, da nađeš dobitnu formulu, ali šta će raditi, to stvarno ne znamo, to prepuštamo njima, mi se moramo fokusirati na nas i pripremiti s naše strane da dođemo na utakmicu spremni s taktičke strane, s fizičke strane i da pobjedimo tu utakmicu.